Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege, želim iskoristiti priliku i reći u redu je kad izlazimo u susret svojim građanima na ovaj način da im omogućavamo rješavati probleme na jednostavniji način koji podrazumijeva ova situacija. Ali mi se nalazimo u ovoj situaciji zato što smo ovaj zakon koji sad dopunjavamo donosili po žurnoj proceduri kad to nije trebalo ići po žurnoj proceduri. Da nismo išli po žurnoj proceduri, promislili bi o tom zakonu, prepostavili bi sve varijante, pa prepostavili bi soluciju šta napraviti u izvanrednim situacijama kao što je ova sa kojom se susrećemo. Uporno naglašavam da moramo biti legalisti, moramo poštivati Ustav i zakone Republike Hrvatske. Gospodo, činjenica je da smo mi u izvanrednom stanju i mi moramo to proglasiti. To uključuje ovaj Visoki dom u procese donošenja odluka u ovoj kriznoj situaciji. To je ključna stvar ukoliko želimo reći da opravdavamo zašto uopće sjedimo u ovoj dvorani ili u bilo kojoj dvorani gdje zasjedamo. Ključna stvar je uskladiti stvarnost sa normativom. Evo sad banalan primjer. Ministar zdravstva temeljem Zakona o zaštiti pučanstva, članak 47, jedino on može donijeti odluku o karanteni, da se tako izrazimo, odnosno ograničenjima kretanja i tako dalje, ovo što se događa nama. Ali, taj zakon podrazumijeva i naknadu. Da to znamo, ne bi predlagali nekakve korona naknade ili ne znam kakve druge naknade, nego ministar je obvezan, odnosno ima mogućnost da temeljem tog zakona propiše, odnosno propiše visinu naknada koje su već po zakonu predviđene. Nevjerovatno. A mi donosimo ograničenje kretanja temeljem Zakona o civilnoj zaštiti, članak 22.a, koji uopće niti jednom rečenicom, izrijekom ne govori o situaciji u kojoj podrazumijeva zarazne bolesti. Raširenost zaraznih bolesti, odnosno ovu situaciju s kojom se nalazimo. Znači, to naša apsolutna neusklađenost sa zakonima koji postoje, koji ne znamo ni čitati, jer očito kao da i ne znamo. Postavit ću par jednostavnih pitanja. Kojim zakonom su propisane i koje mjere za nepoštivanje odluka o zabrani kretanja bez propusnica? Koji to zakon donosi? Iz svega predloženo se da zaključiti da nekako na leđima ove krize se želi profitirati u nekom drugom smjeru. Možemo li zaključiti sad nagađati? Ja znam da je hereza sad napadat stožer civilne zaštite jer trebamo aplaudirati. Ma nećemo aplaudirati tamo gdje ne treba aplaudirati. Bilo je puno gorih situacija. Puno gorih situacija gdje se poštivao zakon i gdje se poštivala država. Ako je ograničeno, znači, kretanje, ono ide temeljem Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Članak 47. Donositelj je ministar zdravstva koji je obvezan donijeti i naknadu sukladno toj, visinu naknade. Naravno, u dogovoru sa ministrom financija u skladu sa mogućnostima. Čitav niz ovih pitanja koji proizlaze iz ovog nezakonitog postupanja, iz ovog neustavnog postupanja, navodi na zaključak da je HDZ krenuo predizbornu predkampanju, donoseći ovakve populističke mjere koje pogoduju velikom broju stanovnika, koji iz toga mogu iščitati dobru namjeru i tako dalje. To je jedini zaključak. Znači, nema uporišta zaključivati nešto racionalno osim tako nečega, jer imamo osnovce u postojećim zakonima za mjere koje uporno mi negdje tražimo, donosimo nekakve čudne zakone, zakone na zakone. Molim vas, ovo je krizna situacija, posvetimo se donošenju izvanredne situacije. Sabor je mjesto koje ima obvezu i dužnost sudjelovati u procesima donošenja odluka kad su ovakve okolnosti u državi. I to se mora poštivati i uvažavati. Hvala lijepo. Hvala i vama.